slučaj hrvatskih državljana uhićenih po temi zbog huliganizma, njihov odvjetnik poručuje Andreju Plenkoviću da radi štetu time što najavljuje rasplete pred grčkim pravosuđem pozivajući se na neke političke veze. Pa, vjerojatno taj odvjetnik to nije baš rekao bez veze. Svi vidimo da Andrej Plenković se predstavlja kao neki vrlo utjecajan državnik, međutim to se zapravo ne pokazuje nigdje. Ta fama je krenula kada je Hrvatska dobila najveći iznos u odnosu na BDP EU sredstava, međutim to je bilo posljedica toga što smo mi bili zapravo najslabije razvijeni i imali najveći pad BDP-a u tom trenutku, a ne njegovo vješto pregovaranje. I sada vidimo zapravo na svakom idućem primjeru da zapravo to ne stoji, da samo radi štetu. I nažalost, u ovom slučaju naših državljana koji su skoro, pa možemo reći, zatočeni u Grčkoj, bez nekih konkretnih dokaza, zapravo naša vlada nije ništa konkretno poduzela.